32 Zakona o lokalnoj i područnoj samoupravi propisano da se predstavničko tijelo smatra konstituiranim izborom predsjednika na sjednici na kojoj je nazočna većina članova predstavničkog tijela. Pozivam tajnicu Gradskog vijeća, Dunju Kuhar, da izvrši prozivku članova Gradskog vijeća radi utvrđivanja kvoruma. Andro Amančić, nazočan. Jelena Biondić, nazočna. Zdravko Ivanković, nazočan. Višnja Jelenčić, nazočna. Marko Koljanin, nazočan. Miljenko Kovačević, nazočan. Sandra Krpan, opravdala izostanak. Robert Kurelić, nazočan. Maša Magzan, nazočna. Petra Mandić, nazočna. Marino Mataja, nazočan. Stefan Mataja Mafrići, nazočan. Sanjin Matijević, nazočan. Leonardo Matković, nazočan. Tea Mičić Badurina, nazočna. Damir Mikuličić, nazočan. Josip Ostrogović, nazočan. Goran Palčevski, nazočan. Hana Paleka, nazočna. Ivana Prica Matijaš, nazočna. Marin Račić, nazočan. Alen Ružić, nazočan. Robert Salečić, nazočan. Tanja Savić, nazočna. Marko Smojver, nazočan. Srđan Srdoč, nazočan. Renato Stanković, nazočan. Anet Trope-Čavar, nazočna. Ana Trošelj, nazočna. Igor Vlajnić, nazočan. Nebojša Zelić, nazočan. Utvrđujem da od ukupno 31 člana Gradskog vijeća da je sjednici nazočno 30 članova te da Gradsko vijeće može pravovaljano odlučivati. Prijedlog dnevnog reda dostavljen vam je uz poziv za sjednicu Gradskog vijeća te je predložen sljedeći dnevni red. Točka 1. Osnivanje i izbor mandatne komisije Gradskog vijeća grada Rijeke. Točka 2. Izvješće mandatne komisije, verifikacija mandata članova Gradskog vijeća grada Rijeke. Točka 3. Izbor predsjednika i potpredsjednika Gradskog vijeća grada Rijeke. Te točka 4. Izbor odbora za izbor, imenovanja i razrješenja Gradskog vijeća grada Rijeke. Predloženi dnevni red ćemo sad staviti na glasovanje, s time da ponavljam od prošlog puta, znači za dnevni red se glasuje samo za ili protiv. Evo, glasovanje ništa nije. Evo, glasovanje je otvoreno. Evo, kolega Srdoč ima neki problem, ali kaže da možemo ići dalje, s obzirom da je dnevni red usvojen sa 29 glasova za. Tako da utvrđujem da je Gradsko vijeće utvrdilo sljedeći dnevni red. Znači, točka 1. Osnivanje i izbor mandatne komisije. 2. Izvješće mandatne komisije, verifikacija mandata članova Gradskog vijeća. Točka 3. Izbor predsjednika i potpredsjednika Gradskog vijeća. I točka 4. Izbor odbora za izbor, imenovanja i razrješenja Gradskog vijeća grada Rijeke. Sada ćemo preći na rad po usvojenom, znači, dnevnom redu. Točka 1. Osnivanje i izbor mandatne komisije Gradskog vijeća grada Rijeke. Međutim, s obzirom je na prvoj konstituirajućoj sjednici koja je održana 26. lipnja, Gradsko vijeće jednoglasno sa 31 glasom za donijelo odluku o osnivanju i izboru mandatne komisije. U tu komisiju su odlukom izabrani, znači, Igor Vlajnić za predsjednika, Ivana Prica Matijaš za članicu i Marko Smojver za člana. Ta odluka je objavljena u službenim novinama grada Rijeke, broj 7/25, pa stoga predlažem da se navedeno samo zapisnički utvrdi. Ima li potrebe za raspravu? Ima nekih pitanja po ovoj točki? Nema. Evo, koliko nema, za zapisnik još jednom utvrđujem da je Gradsko vijeće grada Rijeke na konstituirajućoj sjednici održanoj 26. lipnja 2025. godine jednoglasno donijelo odluku o osnivanju i izboru mandatne komisije Gradskog vijeća grada Rijeke, te da je ta odluka pravovaljana. Prelazimo na točku 2.
znači izvješće mandatne komisije i verifikacija mandata članova Gradskog vijeća grada Rijeke. Sad ponovo podsjećam da je na konstituirajućoj sjednici, znači 1. 26. lipnja, mandatna komisija Gradskog vijeća sukladno odredbi članka 4 Poslovnika Gradskog vijeća podnijela izvješće mandatne komisije o provedenim izborima za članove Gradskog vijeća grada Rijeke, o izabranim članovima Gradskog vijeća, o nastupu mirovanja članova Gradskog vijeća te o zamjenicima članova Gradskog vijeća. Izvješće mandatne komisije potvrđeni su i mandati članova Gradskog vijeća te je navedeno izvješće mandatne komisije Gradsko vijeće na toj sjednici i primilo na znanje. Važno je ovdje za reći da od dana održavanja te prve konstituirajuće sjednice do održavanja današnje nije dostavljen niti jedan novi zahtjev člana Gradskog vijeća za stavljanje mandata u mirovanje, niti je netko od izabranih članova Gradskog vijeća podnio ostavku. S obzirom na navedeno, znači podneseno izvješće mandatne komisije pravovaljano, znači nije ga bilo potrebno mijenjati. Osim znači verifikacije mandata, u izvješću mandatne komisije je utvrđeno da sukladno odredbi članka 87. stavka 4 Zakona o lokalnim izborima, konstituirajućoj sjednici Gradskog vijeća do izbora predsjednika predsjeda prvi izabrani član s kandidacijske liste koja je dobila najviše glasova. Kandidacijska lista koja je dobila najviše glasova je znači kandidacijska lista Akcija mladih, Unija Kvarnera, Centar Hrvatska stranka umirovljenika, Fokus i Alternativa 101. Prva izabrana članica s te kandidacijske liste je gradonačelnica Iva Rinčić, koji mandat u Gradskom vijeću grada Rijeke miruje po sili zakona. Drugi izabrani član sa navedene kandidacijske liste je Vedran Vivoda, a treći je Aleksandar Saša Milaković, kojima također mandat miruje po sili zakona, obzirom su izabrani i za zamjenike gradonačelnice. Stoga je mandatna komisija utvrdila da će sjednici Gradskog vijeća do izbora predsjednika Gradskog vijeća predsjedati četvrti izabrani kandidat sa predmetne kandidacijske liste, to je član Gradskog vijeća Robert Salečić. Da li ovdje ima potrebe za raspravom, neko pitanje, nešto? Nema. Ok. Onda za zapisnik još jednom utvrđujem da je Gradsko vijeće grada Rijeke na konstituirajućoj sjednici održanoj 26. lipnja 2025. godine primilo na znanje izvješće mandatne komisije Gradskog vijeća grada Rijeke, te da su na toj sjednici pravovaljani verificirani mandati članova Gradskog vijeća grada Rijeke. S obzirom znači, na izvješće mandatne komisije, evo ja ponovo pozivam gospodina Roberta Salečića da nastavi predsjedati današnjom sjednicom. Hvala. Dobar dan svima. Evo mene opet u nezahvalnoj poziciji. Poštovana gradonačelnice sa zamjenicima, poštovane kolege, poštovani članovi gradske uprave i gosti. Evo nastavljam u stvari sjednicu drugu konstituirajuću. Pa prelazimo na točku 3. Izbor predsjednika i potpredsjednika Gradskog vijeća grada Rijeke. Na prvoj konstituirajućoj sjednici svi izabrani članovi Gradskog vijeća, čije mandate je potvrdila mandatna komisija Gradskog vijeća grada Rijeke, dali su i potpisali svečanu prisegu, te za zapisnik konstatiram da je svečana prisega članova Gradskog vijeća pravovaljano provedena, te nema potrebe da članovi Gradskog vijeća na današnjoj novoj konstituirajućoj sjednici ponovno svečano prisežu. Pa zato prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, to je točka 3, izbor predsjednika i potpredsjednika Gradskog vijeća grada Rijeke. Sukladno odredbi članka 34 Zakona o lokalnoj, područnoj i regionalnoj samoupravi, članka 48 Statuta grada Rijeke, te članka 11 Poslovnika Gradskog vijeća grada Rijeke, Gradsko vijeće ima predsjednika i 2 potpredsjednika koje se bira iz reda članova vijeća. Potpredsjednici vijeća u pravilu se biraju tako da se jedan potpredsjednik bira iz redova predstavničke većine, a drugi iz reda predstavničke manjine na njihov prijedlog. Jedan od potpredsjednika vijeća bira se iz reda pripadnika nacionalnih manjina.
Prijedlog za izbor predsjednika, odnosno potpredsjednika vijeća mogu podnijeti najmanje 3 člana vijeća ili klub članova vijeća. Član vijeća može sudjelovati u podnošenju prijedloga za samo jednog kandidata za predsjednika, odnosno potpredsjednika. Izbor predsjednika i potpredsjednika vijeća obavlja se javnim glasovanjem za svakoga od kandidata ponaosob. Za predsjednika i potpredsjednika vijeća izabran je kandidat za kojeg je glasovala većina svih članova vijeća. Prijedloge za izbor Gradskog vijeća grada Rijeke podneseni su sukladno odredbama Statuta grada Rijeke i Poslovnika Gradskog vijeća kako slijedi. Od strane 11 članova Gradskog vijeća je prvi prijedlog, a drugi od strane 11 članova Gradskog vijeća je prijedlog za predsjednika Gradskog vijeća za Roberta Kurelića, a imamo i drugi prijedlog od strane 4 člana Gradskog vijeća za gospođu Anu Trošelj. Pozivam izvjestitelje da iznesu usmeno obrazloženje prijedloga ukoliko smatraju da je to potrebno. Evo, javlja se gospodin Račić. Izvolite. Dame i gospodo, dobro jutro, lijepi pozdrav svima. Iskoristio bih priliku i naglasiti kako mi je čast predložiti doktora znanosti Roberta Kurelića za predsjednika Gradskog vijeća grada Rijeke. Robert je osoba koja više od 15 godina predano služi javnom interesu, prvo kao dugogodišnji gradski vijećnik u Opatiji, a zatim i kao županijski skupštinar Primorsko-goranske županije, a danas je ovdje među nama, te od 2019. godine i Riječani. U svim tim ulogama ostaje dosljedan, miran, odmjeren, ali uvijek načelan, principijelan i konstruktivan. Njegov profesionalni put dodatno potvrđuje tu ozbiljnost. Robert je doktor znanosti, povjesničar koji radi u Puli, a školovao se u Hrvatskoj i inozemstvu. Aktivno sudjeluje u nacionalnim znanstvenim projektima, dobitnik je stručnih priznanja i iza njega stoji konkretan doprinos akademskoj zajednici kao i izvrsne ocjene studenata. Govori 3 jezika, engleski, njemački i talijanski, što dodatno osnažuje njegovu sposobnost dijaloga ne samo unutar naše zajednice, nego i prema europskim i međunarodnim kontekstima kojima Rijeka itekako pripada. No možda najvažnije od svega, Robert je čovjek mjere, otvoren, diplomatičan, staložen i uvijek spreman saslušati i naći rješenje bez populizma i bez traženja umjetnih podjela. U vremenu kada politika često dijeli, a tonovi postaju oštriji, Robert je nekakva mirna točka ravnoteže, ono što mislimo da u ovom trenutku u Gradskom vijeću treba. Zato vas sve pozivam da podržite kandidaturu doktora znanosti Roberta Kurelića za predsjednika Gradskog vijeća, ne samo zbog biografije, nego primarno zbog karaktera, vrijednosti i vjerodostojnosti. Hvala svima. Hvala kolegi Račiću. Vijećnica Ana Trošelj se isto javila za riječ, pa evo njoj prepuštamo odbor. Hvala lijepo predsjedavajući. Lijepi pozdrav svima, gradonačelnice sa suradnicima, kolegice i kolege vijećnici, gosti, mediji, svih vas skupa lijepo pozdravljam. Možda nije najuobičajenije da se kandidat sam sebe predstavlja, međutim ja sam imala potrebu stati ovdje pred vas za sve nove vijećnike koji ne znaju tko sam ja. Moje ime je Ana Trošelj, rođena sam u Rijeci, živim u Rijeci i usudila bi se reći i živim za Rijeku. Članica sam Primorsko-goranskog saveza, neću vam reći koliko godina jer je puno previše. U nekoliko mandata bila sam članica Gradskog vijeća, a u proteklom mandatu sam obnašala i ovu časnu dužnost predsjednice Gradskog vijeća sa osobitim zadovoljstvom, a ja vjerujem i dosta uspješno. I naša ideja, kad smo predlagali mene kao kandidata, nije bila, niti je sada, stvaranje neke kontra većine koja će komplicirati život izvršnoj vlasti, nego upravo suprotno, budući da smo bili svjedoci da na prvoj sjednici se nije uspio izabrati predsjednik. Željeli smo ponuditi neko rješenje za koje nas 4 smatramo da je dobro. Smatram da tu časnu dužnost mogu odraditi korektno
I na kraju krajeva, kako bi rekla naša novoizabrana gradonačelnica, nisam HDZ, nisam SDP, a boga mi nisam ni Marko Filipović. Hvala. Evo, hvala Ani. Pozivam izvjestitelje da iznesu usmeno obrazloženje prijedloga ukoliko smatraju da je to potrebno i da li ima potrebe za raspravom. Evo, gospodin Nebojša Zelić se javio, pa onda opet Marin Račić. Poštovani predsjedavajući, poštovane gradonačelnice sa zamjenicima, poštovane vijećnice i vijećnici. Stav Možemo po pitanju konstituirajuće većine je kristalno jasan, izrečen je i prije prošle sjednice i ostao je nepromijenjen do danas. Naime, ne želimo biti dio konstituirajuće većine u kojoj su kao jedni od strateških političkih partnera vijećnici koji dolaze iz koalicije Mosta, Hrvatske stranke prava, Domina i Hrvatskih suverenista. Priča kako to nije bitno i kako su to ideološke teme, a mi se trebamo baviti samo komunalnim pitanjima, ne stoji iz barem dva razloga. Prvo, takav stav provincijalizira Rijeku. Rijeka je treći grad u Hrvatskoj i može i mora utjecati na cjelokupno društvo puno značajnije nego što to zamišlja aktualna riječka vlast. Vrijednosna pitanja, kao što smo mogli svjedočiti proteklih dana, nemoguće izbjeći. Pitanje je samo hoće li lijepe riječi poput toga da kod nas antifašizam nije fraza ostati samo zavodljiva fraza ili će se pretočiti u političko djelovanje. Koji ljudi ispred kojih stranaka čine partnere novoj vlasti šalje puno važniju, iako manje vidljivu i manje, da tako kažemo, efektivniju poruku od prigodnih priopćenja. Drugo, svi se slažemo oko problema komunalnih pitanja i uvođenja reda u gradske institucije. Na vlasti, na riječkoj vlasti je da izabere. Hoće li te probleme rješavati s onima koji stoje ispred stranaka koje rehabilitiraju NDH, promiču povijesni revizionizam, bore se protiv lobotomiziranja djece u riječkoj dječjoj kući, zazivaju prestanak financiranja udruga koje se bave rodnom ravnopravnosti, da citiram uvaženog zastupnika Grmoju, stranaka koje su sumnjivo povezane sa određenim tajkunima koji imaju velike poslove u Rijeci, ili će to raditi sa nekim drugim strankama. Podsjetit ću ovdje kolegicu Rinčić, kao sociologinju i kao filozofkinju, da ono što razlikuje političke stranke od interesnih grupa je upravo to da političke stranke imaju vrijednosti. Da imaju vrijednosti koje se odnose na cijelo društvo, a ne samo na određene grupe. Da imaju namjeru da u skladu s tim vrijednostima upravljaju institucijama i da predlažu i promiču politike koje proizlaze iz tog vrijednosnog okvira. Bijeg od vrijednosti, ili kako vole reći iz grupacije oko Ive Rinčić, od ideologije, je u stvari bijeg od politike. U nešto što se zove postpolitika, tehnokracija, populizam, kako god hoćemo, koji ovisi o osobnim karakterima, o emocijama, o lijepim frazama. Također moramo istaknuti, Možemo, da nam uopće nije jasan stav ljudi sa liste Marka Filipovića. On je cijelu svoju kampanju u drugom krugu temeljio na tome da maltene goloruk brani Rijeku od desnice koja se skriva iza Ive Rinčić. A sada njegovi ljudi bez da trepnu podižu ruku upravo s tom desnicom da bi podržali Ivu Rinčić. O ovoj političkoj travestiji mislimo da bi se trebali još malo više pisati i pričati. Uostalom, od silne transparentnosti u koju su se kunuli, pojma nemamo koji su to projekti dogovoreni sa predstavnicima Mosta, Hrvatske stranke prava, Domina, Hrvatskih suverenista i Marka Filipovića. Mi ne odbijamo načelno suradnju s aktualnom vlasti, ali iz prethodno navedenih razloga ne vidimo kako bi ona uopće mogla biti sada realizirana.
Slažemo se s nekim potezima aktualne vlasti. Podsjetit ću na primjer da smo i mi zajedno sa akcijom mladih još 2021. tražili smjenu Smojvera, direktora bivšeg Smojvera sa Rijeka Plusa, sa čelnog mjesta Rijeka Plusa. Naravno, neke stvari smatramo problematičnim. Prvo, smatramo problematičnim da vlast koja kao jednu od glavnih točaka ima značajno smanjenje poreza na dohodak, podiže cijene čistoće za 20%. Podsjetit ćemo, kada podižete cijene, onda to pogađa svih, a najgore one najslabije stojeće. Kada smanjujete porez na dohodak, onda to pogoduje upravo onima koji imaju najveća primanja. Također, ne vidimo razlog niti da se gradski budžet tereti za 200.000 eura za održavanje privatne imovine, na primjer Teatra Fenice. Kolega Zelić, vrijeme, molim vas. Imajte na umu vrijeme. Vrijeme nisam namjeravao spomenuti, ali hvala. Evo ga. A da ne postoji jasan plan na koji način se to gradu isplati i kako se namjerava namiriti od privatnog vlasnika. Mi ćemo biti suzdržani zbog toga jer se de jure glasa o osobi, a protiv Roberta Kurelića osobno nemamo ništa. Ali de facto se glasa o političkoj opciji koju ne možemo podržati. Hvala. Hvala kolegi Zeliću. Imate dvije replike od kolege Koljanina i kolegice Mandić. Evo, kolega Koljanin, izvolite. Poštovana gradonačelnice sa zamjenicima, poštovani kolege vijećnici, članovi gradske uprave i svi prisutni, želio bih se osvrnuti na ovaj istup gospodina Zelića u kojem prvo ja nisam u nikakvoj koaliciji, ja sam izabran na nezavisnoj listi Mosta, kao nezavisni na listi Mosta i nisam u nikakvoj koaliciji, ja sam vrlo jasno ušao na poziv Petre Mandić na tu listu, zato što smatram i pred 8 godina sam smatrao da je vrijeme da se ona vlast koje su građani okrenuli leđa pred 2 mjeseca da se smijeni. Došao je trenutak, gradonačelnica je pobjedila sa uvjerljivom većinom i ja zaista smatram i podržavam je kao čovjek i kao građanin, a bez ikakve koalicije, bez jednog jedinog uvjeta. Mi smo samo rekli neke programske uvjete koje sam ja još pred 8 godina i Teatra Fenice i Šetnica i tako dalje. I zadnje, ko mene pozna, zna dobro da ja ne pripadam nikakvoj desnici, tako sam i ušao. Ja sam svjetonazorski na centru, ogradio sam se od onog sramotnog istupa i ograđujem se i sada i to me nimalo ne priječi da i dalje bezrezervno podržavam, ako se konstituira vijeće, aktualnu vlast i gradonačelnicu, jer vidim dobru namjenu i vidim promjenu koja je Rijeci trebala i jednostavno je bila neizbježna. Hvala. Hvala kolegi Goljaninu. Imat ćete odgovor na repliku, ali prvo ide kolegica Mandić. Zahvaljujem predsjedavajući, poštovana gradonačelnice sa suradnicima, poštovane kolegice i kolege vijećnici. Ovaj očito predizborni ekspoze kolege koji je ovdje naveo niz poluistina, laži i konstrukcija samo zato da bi opravdao svoju nekonstruktivnost i da bi opravdao činjenicu da želi spriječiti da neko ko je predstavnik građana glasa po slobodnoj savjesti, na šta niko drugi ne može utjecati, a što je duboko nedemokratski, je sramotan. S druge strane, vi jako dobro znate, pod broj 1, da smo mi svi ovdje ljudi. Pod broj 2, jako dobro znate ko sam ja. Jako dobro znate da ja ne pristajem uz ništa što bi bilo nešto što bi bilo kog ovdje priječilo da glasa za istu stvar za koju glasam i ja. Jako dobro znate da je i same postavke Mosta kao takvog su da smo apsolutno protiv bilo kakvog totalitarističkog režima, od ustaškog do fašističkog, do nacističkog, do komunističkog. Isto tako, jako dobro znate, jer znam da pratite politiku,
da je moja ograda bila i više nego jasna. I ovo je velika sramota da možete na ovakav način reagirati. S druge strane, kolega koji je stvorio pomutnju, koji je prestao biti član koordinacije u Zagrebu, ne u Rijeci, s kojim ja nemam ništa i dapače, jako sam se ogradila od njega, znate da on ne govori ništa o deklarativnim politikama Mosta. I zato vas može biti sram da konstituirajuću sjednicu koristite na ovakav način samo zato jer želite spriječiti da ljudi glasuju po slobodnoj savjesti. Hvala. Hvala kolegici Mandić. Imate repliku od kolege Zelića. Meni nije jasno koga ja pokušavam spriječiti da bilo kako glasam. Mi smo obrazložili svoj stav zbog čega mi nećemo glasati, a ljudi mogu glasati kako god žele. Ja sam samo iznio stvar da ste vi ovdje, da mi ovdje ne glasamo za jednu stvar. Mi ovdje glasamo za konstituirajuću većinu. Mi ovdje glasamo za partnere aktualnoj vlasti. Dakle, ne radi se o nekom projektu, radi se o tome. Kolega Koljanin, šta vam piše na ovoj pločici ispred koje sjedite? Vas su birali ljudi koji su za Most, Hrvatsku stranku prava, Domino i Hrvatske suvereniste. Vi onda izađite i recite da vi ste njihov predstavnik. Vi niste ovdje osoba koja je došla, koja je, kao što bi rekla kolega Mandić, puna integriteta, moralna i tako dalje. Vi ste predstavnik onih koji su glasali za vas na toj koaliciji. Ja vas kao takvog gledam. To je poanta politike. Poanta predstavničke demokracije je predstavljati građane koji su za vas glasali zbog toga jer stojite na određenoj listi. To se isto odnosi i na kolegicu i kolegu s liste Marka Filipovića. Dakle, nije me sram. Ja ne mislim da je taj isto bio ikakav eksces. Ja mislim da je to dosljedna politika Mosta. O tome možemo pričati, ali ja ne želim o tome pričati. Jeste li se ogradili oko toga da se u dječjoj kući lobotomizira djeca? Jeste li se ogradili od poziva, kako bih rekao, vrlo istaknute osobe iz vaše stranke, pogotovo iz Riječke podružnice, da se prestanu financirati udruge koje se bave rodnom ravnopravnosti? Nije dovoljan taj jedan eksces. To je samo bilo vidljivo, ali nije bilo ništa, da tako kažemo, što se nije i prije odvijalo. Hvala kolegi Zeliću. Gospodin kolega Račić je sad na redu za raspravu. Neću biti tako dug ni teatralan kao kolega Zelić, samo da iznesem stav naše ekipe u vezi kolegice Ane Trošelj, koju svi iznimno cijenimo i poštujemo i mislimo da je svoj posao radila jako dobro u prošlom mandatu. Međutim, ovaj put nećemo je naravno podržati, imamo našeg kandidata, tako da evo, Ana, ništa osobno, ali nadam se da neće ni doći do toga da ćemo Robert izabrati prije. Hvala. Evo kolegica Trošelj ima repliku. Hvala kolegi Račiću, drago mi je čuti da me cijenite vi i vaša ekipa. Vjerovala sam u to i nemam nikakav problem s time da me ne podržite, da ne budem izabrana. Mi smo jednostavno ocijenili da moramo biti odgovorni prema našim biračima, pokušati biti konstruktivni i ponuditi rješenje za koje i dalje smatramo da je najbolje. Hvala kolegici Trošelj. Ako nemamo više... Evo i kolega Srdoć se javlja za riječ. Izvolite kolega. Zahvaljujem predsjedavajući, poštovana gradonačelnice sa suradnicama, poštovane kolegice i kolege vijećnici. Samo bih htio pojasniti ovu naš prijedlog za predsjednicu gradskog vijeća. Znači, vidljivo je sad u drugoj sjednici da aktualna vlast sa gradonačelnicom, odnosno njena grupacija u vijeću forsira opcije, da su oni isključivi krivac zbog toga što izgleda i u ovoj drugoj sjednici imamo jednu pad poziciju i ako i dođe do nekih budućih izbora, da će oni biti isključivi krivci pošto nemaju
nimalo političke volje niti znanja da pregovaraju prvenstveno sa koalicijom SDP-a, odnosno sa regionalnim strankama, a postoji i jedna grupacija HDZ-a koja ima svoje vijećnike i sa kojima možete isto zatvoriti većinu u vijeću, tako da isključivo je na vama ova pat pozicija i ova neugodnost što imamo u gradskom vijeću i što grad Rijeku dovodite na sve portale i na sve vijesti u Republici Hrvatskoj kao grad koji ne može konstituirati gradsko vijeće. Tako da vas molim da nešto po tome poduzmete, ako ne mi ćemo biti prisiljeni stvarati neke druge koalicije, pozivati na osob vaše pripadnike, vaše političke grupacije kao što ste vi izvlačili ponaosob zvali naše kolege i kolegice iz regionalnog bloka, odnosno pretpostavljam iz raznih drugih stranaka. Tako da vas molim da budete politički korektni, pametni i mudri i da ovaj grad i ovo gradsko vijeće zaplovi. Hvala. Hvala kolegi Srdoću. Imate repliku od kolege Račića. Gospodine Srdoć, pa sram da vas bude. Sram da vas bude. Prošli put ste vi bili osoba koja je zvala ljude sa naše liste i pokušavala razbiti našu priču. Sram da vas bude. A inače, znate što se zove demokracija? Tu su dvije liste za dva kandidata. Gdje je tu forsiranje? Evo recite mi. Tu je 11 potpisa, tu je 4. Da ih ima još, bilo bi još nekoliko lista. Gdje je tu forsiranje? Ja ne znam kako vas nije sram. Evo imate odgovor na repliku kolega Račić. Kolega Srdoć, izvolite. Da vas ispravim, što se tiče poštovane kolegice Višnje iz stranke HSU, nazvao sam je i pitao, a ona će vam potvrditi zbog čega nije na pregovorima. Znači, to je bio to je bio moj udio u tom pregovorima. Drugo ste me pitali, pa kolega forsirate pošto kolega već prošli put nije izabran. Znači, jednostavno ako nešto nije izabrano, nije. Znači, to je forsiranje. Možda ste mogli pridružiti drugog kandidata ili možda ste s nama mogli razgovarati, nego ste forsirali drugi dan nakon gradskog vijeća ste izašli da ponovo ultimativno imate jednog jedinog kandidata. To je forsiranje, to je politički kao da idete glavom kroz zid. Evo, to je moj odgovor. Hvala kolegi Srdoću. Da li se još neko javlja za raspravu? Znači nitko. Znači stavljam na glasovanje prijedlog odluke da se za predsjednika gradskog vijeća, što nije valjda opet nestao internet. Stavljam na glasovanje prijedlog odluke da se za predsjednika gradskog vijeća Rijeke izabere kandidat Robert Kurelić. Utvrđujem da je za njega kandidiralo 11 vijećnika. Nakon njega će se glasati za kolegicu Trošelj. To je napravljeno isključivo po abecednom redu, čisto da razjasnim. Evo, ne radi internet kolegi Koljaninu, pa ako može neko pomoći. I glasovanje za Roberta Kurelića je otvoreno. Evo, čekamo samo kolegu Koljanina još.
Utvrđujem da je Gradsko vijeće odluku o izboru za predsjednika Gradskog vijeća grada Rijeke nije donijelo za Roberta Kurelića, pa ćemo preći na drugo glasanje za kolegicu Anu Trošelj, za koju je prijedlog dalo 4 člana Gradskog vijeća. Evo sekundica pa će biti glasovanje otvoreno. Evo, glasovanje je otvoreno. Utvrđujem da prijedlog da Gradsko vijeće odluku o izboru kolegice Ane Trošelj za predsjednika Gradskog vijeća nije donijelo. Pa sazivam, kao što ide po Poslovniku, kao i prošli put, pauzu od 15 minuta za drugo glasovanje.
Može malo tišine. Pauza je istekla, jesmo svi nazad ili još čekamo? Aha, čekamo. Evo nas svih sad nazad. Ja ću samo kratko objasniti, budući da sam imao par pitanja oko tog drugog glasovanja. Znači, drugo glasovanje stoji u Poslovniku u članku 11 gdje kaže ako pri glasovanju za izbor predsjednika i potpredsjednika kandidat ne dobije potrebnu većinu glasova ili ako od više kandidata niti jedan ne dobije potrebnu većinu glasova, glasovanje se ponavlja po istom postupku kao za prvo glasovanje. Da ne biste shvatili da je to neka čudna odluka, znači to ide po Poslovniku obavezno. Ok, nastavljamo dalje sa izborom predsjednika, pa da li ima još neko da bi se javio za raspravu prije glasovanja drugog? Evo, kolega Račić se javlja za riječ. Možda malo da demistificiramo priču, odnosno razbijemo priču o ideologiji. Znači, svi s kojima smo razgovarali su bili pozvani da predlože projekte i nekakve ideje o kojima možemo provedbeno razgovarati. I princip je bio da naravno probamo se uskladiti šta je to nama i njima svima zajedno prihvatljivo i da iz tih pojedinih grupacija budu imenovani pojedinci kao koordinatori tih projekata. Tako da budu, ajmo reći, na čelu toga što su predložili i da se brinu da se ti projekti i provedu. E sad, popis od kolega koji su sa liste nezavisnih nositelja liste Marka Filipovića i ekipa iz Mosta i njihovih partnera, idem samo nabrojati nekoliko. Porez na dohodak smanjiti na zakonski minimum, porez na nekretnine smanjiti, ukidanje poreza na potrošnju, unaprijediti otvoreni proračun za lakše pretraživanje i veću transparentnost, napraviti javni registar predanih zahtjeva za građevinske uporabne dozvole sa datumom predaje zahtjeva do datuma izdavanja pojedine dozvole. Rok izdavanja građevinske dozvole smanjiti na prosječno 6 mjeseci do godinu dana. Otvoriti one stop shop za poduzetnike u slobodnoj formi, otvoren za sva pitanja, procese, pomoć i rješavanje problema. Restrukturiranje odjela za informatiku i preseljenje infrastrukture u cloud. Pripremiti projekt Palače modelo kao možebitnog kongresnog centra i prijaviti ga kao novi ITU mehanizam. Pripremiti projekt staračkog doma na Kantridi, prijaviti ga na ITU mehanizam. Izgradnja kvartovske garaže na Kampetu sa igralištima i parkom na krovu, te napraviti plan garaža za cijeli grad. Projektiranje i izgradnja javnog parka na Martinkovcu pored POS-a sa igralištima za mali nogomet i košarku te popratnim sadržajima. Javno-privatno partnerstvo za stanogradnju na način da grad identificira zemljišta u vlasništvu grada Rijeke, napravi registar potencijalnih investitora koji zadovoljavaju unaprijed definirane kriterije, objavlja natječaj gdje pobjeđuje dobavljač koji ponudi najviše kvadrata po gradu. Grad time postaje vlasnik kvalitetnih nekretnina te ih monetizira po rentu ovom modelu. Odbacuje se POS model kao promašeni. Sklapanje višegodišnjeg ugovora i realizacije eventa sa minimalno jednim globalnim festivalskim brendom. Osiguranje svih tehničkih preduvjeta za realizaciju cijelogodišnjih tematskih rezorta na potezu Kantrida Preluka, te izgradnja šetnica na istom potezu sa pratećim ugostiteljsko-rekreacijskim sadržajima, biciklističkim stazama i ostalim javnim prostorima. Restrukturirati uprave svih trgovačkih i komunalnih društava na temelju pravno valjanih razloga. Uključiti male prevoznike u Rijeci u krpanje rupa sa kadrom vozača autotrolaje, otvoriti nove natječaje za radnike. Izmijeniti pravilnik upisom u predškolske ustanove, da upisi mogu trajati cijelu godinu i da se djeca iz jaslica mogu u tijeku pedagoške godine prebaciti u vrtićke skupine. Donijeti odluku o baka i djeda servisu, 350 € sufinanciranje kod neupisane djece u jaslice ili vrtić do 4. godine života, a zbog nedostatka kapaciteta.
otvoriti sve prostore mjesnih odbora za mlade, osigurati minimalno 10 sati tjedno raspoloživo u večernjim satima. I tako dalje, i tako dalje. Imam još jedno 8-9 tih točaka. Znači, ovako nešto smo očekivali i od ostalih potencijalnih partnera. Naravno, ovo su točke koje smo usaglasili, bilo je još toga. Nikad se nam ne desi da svi pristanu na sve, ali mislimo da je dijalog i otvoreni razgovor i suradnja jedini put ka budućem boljitku ovog rada. Tako da evo, pozivamo, ako danas ne uspijemo izabrati predsjednika vijeća, sve opcije da ponovo sjednemo za stol, da donesu projekte, da donesu ideje, sve svoje prijedloge, sve ćemo saslušati, sjest, razmotriti i da vidimo šta zajedno možemo napraviti za dalje. Evo, hvala. Hvala kolegi Račiću. Imate 3 replike redom. Kolegica Mandić, kolegica Trošelj, pa kolega Srdoć. Zahvaljujem predsjedavajući. Moja replika u ovom slučaju u vidu dopune. Znači, od 25 prihvaćenih projekata, 2 relativno modificirana, oko kojih smo se usuglasili. Svi smjeraju prema tome da Rijeka uđe u 21. stoljeće, modernizacija gradske uprave, informatizacija, olakšavanje procesa, pojeftinjenje usluga isto tako, ali naravno na održiv način kroz same radne procese koji moraju biti ubrzani, elastični i kvalitetniji, više novaca u džepovima građana, bolji pristup dječjim vrtićima kroz cjelogodišnje upise itd. itd. Naša vizija je bila takva da upravo takvim programima možemo doprinijeti razvoju grada Rijeke i upravo smo zato na taj način i išli, znači jedino razgovarajući o programima i smatram da bi to trebali svi tako raditi, kako poboljšati život građana grada Rijeke, a ne se baviti glupostima. Hvala. Hvala kolegici Mandić. Evo kolegica Trošelj je sljedeća na replici. Nisam se željela javiti za povredu Poslovnika jer jednom kad je zaključena rasprava neovisno o glasanju zapravo nije ovome trebalo ni biti mjesta, ali nije važno, dobro je da se čuje sve. Drugo, ovo možda i nismo trebali slušati danas sa govornice jer koliko se sjećam obećali ste da ćete razgovore voditi pred medijima. To je potpuno izostalo i ja odgovorno s ove govornice tvrdim da su se različiti pregovori sa različitim političkim grupacijama vodili na posve različit način. Hvala kolegici Trošelj. Kolega Srdoć ima još jednu repliku. Poštovani kolega Račiću, gledajte, znači pregovore smo imali za konstituiranje vijeća i za prijedlog tko će biti novi predsjednik gradskog vijeća. To je cijela tema i fokus ove sjednice. Što se tiče programa, naravno programi su strašno bitni za građana grada Rijeke i za grad Rijeku, ali o programima se raspravlja na proračunu. Znači može se naravno napraviti neka skupina koja će pripremiti programe kad bude proračun, pa se na proračunu mogu davati amandmani. Naravno, tim gospođe gradonačelnice će iznijeti svoje programe, mi ćemo biti za to ili protiv toga. Ali to je drugi korak. Znači sad je prvi korak i isključivo jedina stvar ko će biti predsjednik gradskog vijeća, odnosno da se konstituira gradsko vijeće grada Rijeke. Druge teme nema. Znači programi sada nisu na dnevnom redu. Hvala kolegi Srdoću. Imate odgovor na repliku od kolege Račića. Evo vidite, to je upravo to o čemu ja pričam. Znači, do sad se uvijek radilo tako da se sad priča samo o predsjedniku vijeća. Kad dođe proračun je kasno. Proračun izlazi van 15.11. Onda su stvari zabetonirane. Mogu se raditi neke sitne promjene. A ako vi, konkretno vi ili bilo ko od vaših želi neku veću stvar napraviti, to mora ući u inicijalnu verziju proračuna. Jer šta se dešava? Vi date nekakav amandman, znači negdje drugdje s nekog drugog projekta moramo uzeti da bi dali u navodnicima vama ili vašem projektu. Proračun se sad radi, ne radi se on u 10. ili 11. mjesecu. I naša ideja je bila ajmo prekinuti sa tim cijelim pričama starih politika gdje se sve dogovara, gdje se traže pozicije, ja ću ovo, ti ću ono. Ne. Idemo pričati o projektima, o konkretnim stvarima. I kad to dogovorimo, dogovorit ćemo predsjednika vijeća i idemo dalje, pregovaramo o svemu. Zašto raditi točku po točku ako možemo biti produktivniji, ako mi možemo evo danas kolegu Kurelića izabrati i sutra početi pričati o realizaciji projekata.
A ne tek čeka da prođu blagdani, pa ćemo, odnosno godišnji, pa ćemo možda u 9. mjesecu sjest, pa ćemo u 10. mijenjati nešto, pa na silu uguravati u proračun. Što nije lakše sve ne pripremiti unaprijed ili čim prije? Hvala kolegi Račiću. Evo, za raspravu se javila kolegica Trošelj. Ja ću samo iskoristiti trenutak da objasnim da smo i na prvoj sjednici dozvolili prije drugog kruga glasanja raspravu kad je kolega Srdoć se javio. Pa smo zato sad to opet dozvolili. Hvala lijepo, ma nema problema. S obzirom da ne mogu odgovarati na odgovor na repliku, javila sam se za raspravu, ali biti ću vrlo kratka. A ovaj put ću govoriti isključivo u ime kolegice Teje Mičić-Badurina i mene, koje kada smo zapravo htjele razgovarati o programu, tada nam je jasno rečeno da se s vaše strane ne želi koalicija. Ja ne znam zašto je, kad mi želimo razgovarati o programu, to koalicija, a kada neke druge opcije razgovaraju o programu, onda je to programska suradnja. Kolega Račić ima repliku na raspravu. Vidim da svima fale sjednice, jao. Da, programska suradnja je sa svima. Znači, ne idemo u koaliciju postizbornu sa nikime, pričamo o programima i o projektima. Kako sa svim grupacijama s kojima jesmo ili nismo dogovarali, ali svakako pričamo o projektima i programima, idejama, realizacijama, a nikakvim koalicijama. Hvala kolegi Račiću. Da li se još neko javlja za raspravu? Ako ne, možemo preći na drugi krug glasovanja. Ponovo po istom postupku stavljam na glasovanje prijedlog odluke da se za predsjednika Gradskog vijeća izabere Robert Kurelić, za kojeg je prijedlog dalo 11 vijećnika grada Rijeke. Glasovanje je otvoreno, vidim već. Evo, svi smo glasovali, svi prisutni. Utvrđujem da Gradsko vijeće odluku o izboru Roberta Kurelića za predsjednika Gradskog vijeća nije donijelo, pa prelazimo na glasanje o drugoj kandidatkinji, o kolegici Trošelj, za koje je prijedlog dalo 4 vijećnika. Glasovanje je otvoreno. Utvrđujem da Gradsko vijeće nije donijelo odluku o izboru za predsjednicu Gradskog vijeća Anu Trošelj. Sa 10 glasova za, 18 protiv i 2 suzdržana. Objavljujem da na drugoj konstituirajućoj sjednici za Gradsko vijeće nije konstituirano i da će sukladno odredbi članka 87 stavka 3 Zakona o lokalnim izborima nova konstituirajuća sjednica biti sazvana u roku od 30 dana. Evo, hvala svima. Nadam se da smo svi spremni za nove izbore, jer nas to čeka, očito. Hvala.